Općina Dubravica uz pomoć Fonda solidarnosti Europske unije obnovila je ogradu i staze na općinskom groblju. Dakle, to je dosta bio nestabilan prostor, dakle tu su se te staze izmaknule, isto tako i ograda, i jednostavno djelomično su bile i prije potresa pomaknute, a u potresu su dodatno stradale i jednostavno to je bilo nužno da se sanira. Takvi potporni zidovi bili su također nešto što smo mogli prijaviti na Fond solidarnosti. Mi smo tu priliku iskoristili. Napravili smo jedan značajan iskorak po pitanju, dakle, učvršćenja cijeloga groblja, staze oko groblja. Proširili smo, poboljšali, dakle, sve to skupa što je trebalo u toku radova. Djelomično, vrlo, vrlo malo smo tu uložili svoje sredstava, pretežno je sve išlo kroz Fond solidarnosti. Općina je iskoristila priliku da se uz ove radove naprave i neki dodatni koji su povećali kvalitetu usluge na groblju. Ali smo još dodali dva mjesta sa pipama za vodu, dakle tu smo napravili mogućnost da se korisnici groblja, odnosno svi koji imaju pravo na korištenje grobnih mjesta, da mogu lakše, imaju pristup vodi, da se lakše naravno održava, pere. I evo, tu smo također napravili jedan iskorak. Isto tako smo riješili dio gdje se deponirao otpad, prije neadekvatno, imali smo određene jame gdje se to bacalo, to smo sad zamijenili novim platom gdje smo postavili dva kontejnera koji će biti za skupljanje otpada sa groblja. Evo, imamo već, projektiramo i za novi dio groblja također nove ograde, pa ćemo, evo, vjerujem iduće godine, čim osiguramo sredstva, da ćemo krenuti i sa ogradom novog dijela groblja. Tu smo prodali sva grobna mjesta, evo, planiramo još red dva sagraditi novih, tako da imamo naravno u ponudi za naredno razdoblje. Po završetku proširenja, stanovnici općine Dubravica moći će se pohvaliti da imaju jednu od suvremenijih groblja na ovom području.